živo, plakala i zapomagala kao malo dijete. A doktor cijelo vrijeme, opustite se. Od bolova sam počela povraćati i gubiti svijest. Ne bi poželjela nikada nikome da doživi taj masakr, mesarenje, poniženje. 7 aspiracija na živo i uz koktel lijekova koji nemaju nikakav učinak. Svaki ugod u jajnik pamtim i danas, 5 godina nakon poroda, 11 godina od prvog postupka. Nisam ni mogla zamisliti da će mi netko odrezati 2 komadića maternice bez anestezije, bez ikakvog objašnjenja prije postupka, biopsije. Bol je bila užasna, vrištala sam. Dok sam živa neću zaboraviti taj zvuk, najsličniji kondukterskom cvikanju karata. Cak, cak. Odluče poslati me na tih pola sata pakla, kiretažu. Svaki instrument sam osjetila. Bol se niti jednom riječi opisati ne može. Bol neopisiva, na pregledu kod svog ginekologa nakon kiretaže. Bome, dušu su ti istrugali. Ovo su samo neka od preko 1000 sličnih svjedočanstava žena u Hrvatskoj prikupljenih tijekom akcije Prekinimo šutnju. Ne, ovo nije srednji vijek. Ovo je 21. stoljeće, u središtu Europe. Nepotrebno bolni postupci vrijeđanja i ponižavanja žena tijekom ginekoloških zahvata svakodnevica su našeg zdravstvenog sustava. Ali ne i na kardiologiji, na urologiji, stomatologiji, samo na ginekologiji, tamo gdje su samo žene. Kiretaža nakon pobačaja, punkcije, biopsije, šivanja međice nakon poroda i sve to bez anestezije i uz pogrebne riječi. Nasilje nad ženama u zdravstvenim ustanovama dugo nitko nije mogao čuti. A onda su progovorile. Hladnim su te škarama rezali dok bez riječi dok si rađala. Na živo su šivali tvoje bolno i ranjeno tkivo dok se trudiš da ljubiti na prvi pogled u svoje tek rođeno dijete. Strugali su ti maternicu nakon gubitka željene trudnoće. Kažnjavali te grubošću zato što si odlučila prekinuti trudnoću. Sad znaš da nisi jedina. Puno žena dijeli tvoju sudbinu. Tijekom ginekoloških zahvata, o strašnim porodima koje želimo čim prije zaboraviti. Priča o grubom i neprofesionalnom ponašanju zdravstvenog osoblja. Priče o mitu i korupciji koje će nam osigurati zasluženi tretman na ginekologiji. Sve su te priče uz upute o tome kako stisnuti zube, trpiti i šutiti prenose s generacije na generaciju. Zaustavimo te priče, to transgeneracijsko nasljeđe s kojim žene u Hrvatskoj žive svaki dan. Zaustavimo ih tako da ćemo progovoriti i zahtijevati promjene. Bravo! Bravo! Prekinimo šutnju nije napad niti rat protiv zdravstvenog sustava u cjelini i protiv svih zdravstvenih radnika i radnica u ovoj zemlji. Prekinimo šutnju je pokret protiv sistemskih grešaka u skrbi za reproduktivno zdravlje svih žena. To je pokret za bolji položaj onih zdravstvenih radnika i radnica koji savjesno rade za dobrobit pacijentica. Prekinimo šutnju je pokret za reproduktivnu pravdu i sustav u čijem središtu su pacijentice, a ne objekti čiji se jajnici, jajne stanice i maternice prebrojavaju radi demografskog oporavka nacije. Ponižavajuće, nepotrebno bolne i nasilne postupke tijekom ginekoloških zahvata.
Želimo dostojanstvenu skrb tijekom postupaka medicinski potpomognute oplodnje, spontanog i najavljenog pobačaja. Ne želimo porod koji se zaboravlja zbog pretrpljenog nasilja. Želimo dostojanstvenu trudnoću i porod koji osnažuje ženu i cijelu obitelj. Ne želimo zdravstveni sustav u čijem su središtu ginekolozi. Sustav u kojem caruje struka i u kojemu se nasilje skriva iza pravila struke. Transparentan i participativan sustav skrbi za reproduktivno zdravlje u čijem su središtu pacijentice. Dopustite mi da s ovog mjesta pozovem sve žene bez obzira na dob, rasu, rodni identitet, seksualnu orijentaciju, invaliditet ili neku drugu različitost, da puste svoj glas i da prekinu šutnju o nasilju koje trpe. Dosta je šutnje!